Dobar vam dan, ovo je emisija Gradska skica, portala Volim Ivanić. Gost u našem studiju je gradonačelnik Ivanić, grada Javor Bojanleš. Dobrodošao u emisiju. Evo, dobar dan, pozdravljam sve vaše gledatelje i drago mi je da sam opet tu s vama. Evo, dani grada su za nama, uzbudljivi dio prve polovice godine 2024. godine, pa možda da kažete šta ste kao grad, kao gradonačelnik, kao službe uspjeli izrealizirati po planu, a što je možda onako još ostalo da se prebaci na drugi dio godine? Pa da. Pa ja mislim, rekao bih da sve ide svojim planom, naravno, ali projekata je mnogo i puno i uvijek ima i određenih poteškoća. Mislim da nas danas čeka evo radno vruće ljeto, s obzirom da većina tih građevinskih i infrastrukturnih radova će upravo početi, znači, ovih dana. Drago mi je da nabava za sad, tajde, nemamo većih poteškoća, nije bilo nekakvih značajnijih žalbi i da će se ti ugovori, evo već u tjednu koji je iza nas, se dosta toga sklopilo, a dosta toga je još ispred nas. Pa je tako, evo, sklopljen ugovor vezano za veleučilište, za uređenje kata, gdje, evo, očekujemo početak radova. Sklopljen je, evo, ugovor i za nogostup u Hercegovačkoj ulici. Također imamo izvođača, to je jedno veliko gradilište koje i do sad je, znači, već nekoliko mjeseci unazad donekle zagorčava život tamo mještanima. Međutim, evo, ulazimo u tu fazu izgradnje nogostupa. Tvrtka Kapitelj je već gotovo kilometar i 200 metara očistila terena na svojoj dionici. Očekujemo, evo, i kroz nekakvih 2-3 tjedna početak radova i u Hercegovačkoj, uvađanje u posao. Kad govorim početak radova, mislim na nogostupe i na jedan i na drugi nogostup. I nakon toga onda će uslijediti asfaltiranje cijele te dionice. Dinamika je dobra i od strane investitora vodovoda i odvodnje, vezano za priključke kućanstava na kanalizacijsku mrežu. Ovih dana smo evo počeli dodatno još nasipavati Hercegovačku ulicu, pa prema tome dijelu kroz nju, kako bi što manje bilo tih rupa i da ipak pokušamo ljudima olakšati prijevoz kroz te dionice. Od drugih, evo, stvari koje isto idu nekako u kraju, to je svakako dvorana u Graberju, koja je, evo, postavljen je parket, obloge su stavljene i sve ide dinamikom da se očekuje stvarno otvaranje na kraju te dvorane sa početkom školske godine i nakon, evo, niza desetljeća priča o tome. Hoće li biti neko otvorenje specijalno? Sigurno da će, pretpostavljam, doći i župan i ja i da ćemo napraviti, uvijek je to fešta i zadovoljstvo kad se rade, evo, takvi veliki zahvati i kad se oni uspješno završavaju. Evo, osim te dvorane, pred nama je i uskoro također početak radova na staroj školi, odnosno sadašnjoj zgradi muzeja. Intenzivirat ćemo preko ljeta također radove u Pučkom otvorenom učilištu, gdje uređujemo novi prostor za Radio Ivanićgrad. Tu jedan dio će troškova podnesti i općina Križ i Kloštar, jer smo tamo sa 25% svi suvlasnici, tako da će i ta zgrada stare škole, odnosno sadašnjog muzeja, krenuti u rekonstrukciju kompletnu. Pri kraju su i radovi na stare školi u Dubravčaku Ljevom, koje isto, evo, završavamo. U tom jednom periodu će se zapravo gradski muzeji preseliti u Dubravčak sa kompletnim svojim postavom, dok će se uređivati ova zgrada u centru, jer ide kompletna obnova te zgrade. I jedna kancelarija će se naći samo za, rekao bih, upravu muzeja, koja će ostati u gradu, ali čitav muzej će ići na Dubravčak. Pred nama je i otvaranje gradilišta na novim sportskim terenima, ide izgradnja jednog igrališta u samim Posavskim Bregima, iza doma, desno od crkve. Također uređujemo igralište u Breškoj Gredi. Očekujem danas ili sutra početak radova, gdje ćemo, evo, također tamo lovimo Svetu Anu kao važan datum do 7. mjeseca da probamo završiti to igralište u Breškoj Gredi. Evo,
kažem, niz toga se stvarno potegnulo, pokrenulo, ide svojim tijekom. Sanacija isto ovoga kolektora koji se urušio na rijeci Lonji je konačno krenula. Radovi su tu započeli. Radi ista firma ili? Radi ista firma, ista firma, znači u okviru tog istog ugovora koji imamo, odnosno koji vodovod, koje Hrvatske vode imaju sa Binđom d.o. Izvršit će se i ta sanacija i dalje nastavak, znači, tih radova. U pripremi su nam još evo i javne nabave za, mi to zovemo zgradu amfiteatra, to je u stvari u okviru projekta Tri crna zlata grada Ivanić-grada, izgradnja tog info centra u samom gradu, nasuprot gradske vijećnice, i također idemo i prema tom projektu koji je pred nama isto, to je preseljenje Čardaka, koje se sada nalazi iza Naftalana, koji ćemo evo, u krajem ove godine i početkom iduće godine ići u taj projekt da se tu napravi jedna etno zbirka sa svim onim sadržajima koje ona ima i koje ona nosi. Tako da je taj dio priče se rješava, malo nam još teka ta javna rasvjeta gdje imamo novu tvrtku koja je za održavanje, ali se nakupilo poprilično toga u tih nekoliko mjeseci u kojima nismo imali pokriveno održavanje javne rasvjete. Kroz komunalno redarstvo ćemo raditi na tome da preko ljeta saniramo ta sva područja gdje nam je to štekalo. Biće još uljepšavanja grada, ide evo i na Malom trgu još sadnja dodatnog cvijeća i dodatnog zelenela u gradu. Nastojimo zadržati tu tendenciju da grad Ivanić-grad bude zeleni grad kao što jest. Imamo još nekoliko važnih projekata koje su opet u pripremi dokumentacije, važna projektiranja. Pripremamo za iduću godinu proširenje spray parka na zelenjaku, tog dječjeg, znači, igrališta. Također radimo i pripremu za navodnjavanje gradskih zelenih površina kako bismo kroz sustav navodnjavanja gdje bismo vodu osigurali iz rijeke Lonje nakon što se podigne, znači, njezina razina. Imamo tu mogućnost da te zelene površine grada navodnjavamo i da nam grad onda bude još zeleniji i još ljepši. Mislim da evo i na sljedeće gradsko vijeće ide i strategija, znači krenut ćemo prema izradi strategija upravo te kulturne baštine grada, razvoja i stavljanja u funkciju kulturne baštine grada, da imamo jedan dokument koji će obuhvatiti kompletni taj aspekt kultura i svega onoga što spada u to, od jednog dijela koje je vezan možda i za tu nekakvu baštinu koja do sad nije bila nigdje evidentirana nikakvim dokumentom u gradu. Nastavit ćemo tu uključiti što šire, evo ga, i građanstvo i sve zainteresirane ljude koji o tom imaju nešto reći, da napravimo strategiju razvoja kulturne baštine grada i stavljanje u funkciju te kulturne baštine. Imamo naravno i niz problema u gradu, tu opet moram spomenuti tu Kundekovu koja je u izrazito stvarno lošem stanju, koja se evo nije uspjela nikako do sad riješiti. Smatramo da ona sad stvarno postaje i opasnost za život tamo ljudi. Imamo razgovore sa Ministarstvom kulture i naš muzej smo u to uključili. Probat ćemo opet da idemo na nekakvu priču, stvarno da se taj objekt kao takav ukloni, da se napravi neka replika sa jednom određenom funkcijom novom, da se to dozvoli i upravo evo ovih dana imamo tu inicijativu prema Ministarstvu kulture da pokušamo to riješiti. Dodatni je problem što u tom aneksu te Kundekove kuće postoji privatan stan koji je u privatnom vlasništvu, što evo otežava nekakva rješavanje tih imovinskih pravnih poslova. I momentalno se stvarno brinemo za tu situaciju oko Kundekove, to nam je isto težište razmatranja, jer na proljeće iduće godine očekujemo početak izgradnje kanalizacije kroz stari grad, nove kanalizacijske mreže i bojimo se nekih neželjenih događaja i situacija s obzirom da će to biti
uzdrmat će se statika tih objekata u tom dijelu grada i općenito ćemo vrlo pažljivo morati ući u taj dio, iako to opet kažem nije ingerencija grada, mi nismo investitori, ali je definitivno problem gradski i smatramo se na neki način i odgovorni za to. Tako da je dinamika u gradu velika i što se tiče radova na postojećim projektima, na pripremama novih projekata. Tu su i vrtići, vrtić u Graberju, evo, uveli smo izvođača u posao, očekujemo ovih dana početak rušenja one stare zgrade, stare kuglane. Idemo također i sa natječajem za novi vrtić, to će biti također jedan ogroman infrastrukturni projekt i zahvat koji će nam evo riješiti trajno u potpunosti to pitanje, a da ne kažem da je evo u pripremi nekoliko opet projekata koji su vezani u Zagrebačku županiju. Tu mislim prvenstveno na dogradnju, znači i izgradnju cijeloga bloka i proširenja škole u centru grada sa izgradnjom još jedne male sportske dvorane koja je također ovdje, tu je i energetska obnova te škole koja će krenuti već kroz mjesec, dva dana. Tu je i potpuno energetsko uređenje županijske zgrade u centru grada, na gradskome trgu, što je također su dobiveni novci i taj projekt je ispred nas i on ide dalje. Evo, mislim da je širok segment toga što se u gradu radi i da je ogromna dinamika poslova, što na neki način nas veseli, jer grad se razvija i širi, ide prema napred, a opet s druge strane sigurno utječe na neku komoditet života ljudi u našem gradu, jer je ta silna gradilišta utječu sigurno na život u onom svakodnevnici našeg života u gradu gdje prolazimo tim ulicama, cestama i živimo ovdje, a onda su to brojne ograničenja koja nas ograničavaju nekim drugim stvarima. Evo, pri kraju smo našeg razgovora. Za svaku je pohvalu nešto što možemo mi primijetiti koji smo žitelji ovoga grada, kao što ste već spominjali. To je imenovanje trga našim velikanom Berislavom Kezelom Becom. Dakle, vrlo brzo se to promptno ste napravili i zapravo čovjek je zaslužio taj trg. Pa evo, ja bih rekao da tu ne bi ni najmanje htio uzeti to gradu kao nekakav plus. U principu radi se o inicijativi građana koja je, rekao bi, došla sa terena i to su one najbolje stvari kad vi samo u principu idete u realizaciju nečega za što već postoji nekakva inicijativa koja je naravno opravdana i inače lijepo je, siguran sam da postoji još niz ljudi koji više nisu sa nama, a koji su u mnogim segmentima života našega grada, u povijesti, kroz povijest, dali veliki značaj. I u tom kontekstu, evo, grad tu stoji otvoren za svaku inicijativu da se određeni ulice, trgovi, pješačke staze grada imenuju po takovim ljudima i na neki način i pozivam ljude da ako imaju još kakve takve prijedloge, da nije problem da se oni realiziraju. Siguran sam da postoje ljudi koji su značajne iskorake napravili u našem gradu u različitim segmentima života koji zaslužuju također takvu čast da se po njima nešto dobi naziv, a nisu do sada obuhvaćeni. Meni je, evo, iskreno stvarno to bilo zadovoljstvo i nikakav, bih rekao, problem nije. Grad to automatizmom takve stvari može sprovoditi. Tu je, evo ga, i uvijek je ona činjenica koliko takva neka odluka utječe na život ljudi i mijenjanje svih živih dokumenata i svega. U ovom slučaju, recimo, to idealno je, praktički nije zadiralo u ništa. Ima još takvih mjesta i lokacija u gradu koja jesu momentalno bez imena, a mogla bi se dodijeliti nekim časnim ljudima našeg grada. Evo, hvala vam što primjećate lokalne velikane, jer to su stvarno ljudi koji su ostavili traga i to je najbolja priča. Mislim, život je imao smisla. Pa je, da. Evo. Slažem se s vama. Evo, mogu reći jedino najaviti da imamo inicijativu i prvenstveno župe i župnog ureda da se biskupu Langu također postavi spomenik u gradskom parku i idemo prema tome da evo sa druge strane Juraja Posilovića se podigne jedan spomenik njemu. To su evo nekakvi naši crkveni
vjerodostojnici na najvišoj razini koji su važni za povijest crkve i na nekakvom nacionalnom nivou, i tu je možda čak i pravo mjesto za to. Pa je to jedna evo inicijativa koja je u tijeku, koja će biti realizirana, a i kažem, mi smo stvarno kao gradska uprava otvoreni za sve ostale inicijative, ideje da se prokomentiraju i kroz upravna tijela grada onda i realiziraju. Hvala vam lijepo na razgovoru. Sve najbolje na godišnjem, jer morate skupiti opet snage za jesensko doba vama i vašim suradnicima. Hvala vama isto što ste gledali emisiju. Ovo je bio gradonačelnik Ivanić, grada je ovaj Bojan Leš. Pratite nas na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić, YouTube-u, na Facebooku, i do neke nove zgode. Lijepi pozdrav. Sadržaj je sufinanciran sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.